Radničke fronte i da podržimo građansku inicijativu Citizens Initiative koja se zalaže za što veću dostupnost cjepiva svima u Europskoj uniji, ali i u čitavom svijetu koju podržavamo kao dio partije Europske ljevice koje smo nedavno pristupili. Ja sam David Bilić, zastupnik Radničke fronte u Zagrebačkoj gradskoj skupštini, a sa mnom je moj kolega iz Radničke fronte, docent dr. Anton Glasnović, neuroznanstvenik i neurolog, pa evo prepustio bi Antonu riječ na početku, pa ću se ja nadovezati na njega. Dan zdravlja, da možemo pod navodnicima proslaviti polaganu smrt zdravlja, javnog zdravlja i zdravstva kako u Hrvatskoj, tako i šire, posebno u Europskoj uniji i svim zemljama zapadnog svijeta. Kao što smo vidjeli, ova kriza je pokazala koliko je efikasno privatno zdravstvo, ali koliko je pod navodnicima neefikasno javno zdravstvo koje imaju zemlje poput Kine, recimo. A evo, možemo vidjeti i zemlju u našem susjedstvu, kao što je Srbija, koja je vjerojatno demagoški zbog njihovog predsjednika, učinila cjepivo dostupno svim njihovim građanima, čak ljudi iz okolice dolaze tamo i cijepe se. Naša država to nije nam omogućila i mi svakim danom imamo barem 20 umrlih i evo sad smo trećem valu sa jako visokim brojem zaraženih. Država bi trebala imati smisla ako je solidarna. Inače nema smisla. Dakle, solidarnost oni koji imaju, nasprem oni koji nemaju, i zbog toga ćemo se zalagati za ponovno pokretanje i Imunološkog zavoda kao samo jedne od firmi, ali i drugih firmi koje bi bile društveno upravljane i koje ne bi radile na principu profita, nego koje bi radile isključivo na principu dobrobiti svakog građana. Da se omogući pristup cjepivima svima, te da se što veća transparentnost osigura kako bi sve informacije koje bi mogle pomoći u liječenju od koronavirusa bile dostupne što širem broju ljudi. Kolega Glasnović se dotaknuo i teme Imunološkog zavoda. Zbog nemara Republike Hrvatske, gdje kao razlog pronalazim privatni interes, dogodilo se to da je Imunološki zavod sada na koljenima. Nekad smo imali vrhunska cjepiva koje je koristio čitav svijet, dok danas nemamo skoro nikakvu proizvodnju. Zalažemo se za to da se ponovno pokrene proizvodnja u Imunološkom zavodu, te da ga se tretira kao javnozdravstvenu ustanovu od vrhunskog značaja, zato što je proizvodnja cjepiva, imunobioloških lijekova i krvnih pripravaka u svakom trenutku jako bitna, a ova pandemijska situacija je pokazala koliko je bitna i u ovom trenutku je zapravo ključna.